ovisno i o kome se radi. Ovisno često i o tome od kome se radi. Da, došli smo do zaključka jednostavno da pred sudom nismo pred zakonom svi jednaki i da djeca roditelja koji su imućni i lakše prolaze sa blažim kaznama. To je bio slučaj u ovome vašem prilogu iz Makarske, to je slučaj u mom primjeru, jer je otac Marka Leke, Josip Leko, bogati poduzetnik iz Zagreba. Slučaj Velike Gorice imamo, tako ima takvih nažalost puno slučajeva. Tako je, tamo je ipak određena jedna kazna, dok ovdje nije nikakva. Nažalost, jedan od najčešćih uzročnika nesreća je alkohol. Statistike su i tu neumoljive, ali ništa nije strašnije kada i vi postanete dio tih brojeva. Gospođa Mara gotovo svaki dan pali svijeće. Prije 4 godine na ovom raskrižju poginula njezina 5-godišnja kći Leonarda. Pred Uskrs, dan koji ni pod čemu nije dao naslutiti da će se dogoditi nešto strašno. Izišli smo iz autobusa i pila je sok iz tetrapaka, veliču i mama je gore kod pješačkog prijelaza smeće, idemo tamo baciti tetrapak. I okrenula se, to je zadnje čega se sjećam taj dan, da pređemo pješački prijelaz, kako se ona panično bojala auta. Vidjela sam auto plavi kako dolazi prema nama, jedno 70 metara je bio udaljen, samo sam je stisnula jače ruku i nakon toga sam se probudila u bolnici. Vozač je tvrdio da nije vidio majku i dijete, a bile su na pješačkom prijelazu u 4 sata poslije podne. Pa ispostavilo se to da je on nas udario i bez obzira na sve dalje nastavio voziti. Dijete u taj prvi mah da je stao, dijete bi ostalo živo. Ja sam letjela 10 metara u zrak jer sam bila bliže njemu. Nakon toga sam upala na šajbu, razbila auto. I onda kako i dalje vozio, pala sam na beton. Vozač je imao 3,08 promila alkohola u krvi. On se s tim uporno hvalio do tada i ljudi su tu se hvalili. Rekli su pa on 20 godina vozi takav pijan. Što je najžalosnije, taj čovjek je bio do tada u radnom odnosu gdje je vozio kamion. Vozač je dobio 6 godina zatvora. Čini se da već vikendom dolazi kući. Tijekom suđenja, ani poslije, nije pokazao kajanje. Dok se on vraća u običajnom životu, za gospođu Maru i njezinog supruga život je stao. Igračke su ondje gdje ih je ostavila Leonarda. Fotografije nasmišljene djevojčice na svakoj su polici. Posljednji Božić. Proslava 4. rođendana. Dani kada je život bio pun mogućnosti. Zapravo mi smo izgubili pravo na budućnost. Za nas više ne postoje godišnjice braka, naši rođendani. Postoji samo njena godišnjica njene smrti, njen rođendan. Jednostavno živimo zato kakav aranžman kupiti na groblje odnijet. Pretužno i prebolno. Raskrižje na kojem je poginula Leonarda udaljeno je samo nekoliko minuta od njihove kuće. Ovuda prolaze svaki dan. Iako su prije godinu dana postavljeni ležeći policajci, vozi se brzo. Iako svi u susjedstvu znaju za ovu tragediju, nestaju pred zebrom. Mislim zapravo da ta naša tragedija, nažalost, nije dotakla nikog ovdje. Nikog. Jer zapravo puno ljudi ovdje rekao krivi smo mi koji smo došli sa strane, kupili tu pošteno nešto i izgradili. Jer da nismo mi bile taj dan na cesti, on bi i taj dan takav pijan, u pijanom stanju prošao i ne bi nikom ništa. Leonardina ljuljačka je prazna. Malenu ne mogu vratiti. Ali govoreći javno o svojoj tragediji, gospođa Mara vjeruje da će se barem netko zamisliti kada sutra sjedne za volan. Nadamo se da će se to uistinu i dogoditi. Gospodine Bikiću, željeli ste komentirati? Da, htio sam prokomentirati. Zapravo jedna od strašnih tragedija ovakvih priča čuo sam više. Ja bih tu htio još jednom podcrtati ulogu civilnog društva. Mi smo prošle godine povodom obilježavanja početka 10. sigurnosti prometa na cestama u Haku, na dan Haka, okupili 30 udruga civilnog društva. Ja se iskreno divim roditeljima ovakove djece, divim se gospodinu Čelici, članovima te udruge koji imaju hrabrosti, koji imaju snage doći i ispričati svoju priču i na taj način potaknuti ili utjecati i na druge i na sve da se u tom pravcu nešto učinite. Jeste razmišljali o tome da ih možda uključite u ove nacionalne kampanje? Naime,
Mislim da ništa ne može osvijestiti tako ljude tako dobro kao što su ovakve snažne, tragične priče. Apsolutno, mi njih redovito zovemo na naše skupove, redovito ih uključujemo u naše priče, jer držimo ih dijelom sebe i mi izvrsno surađujemo. Ja moram reći da sam evo danas došao iz Beograda sa Svjetske automobilističke federacije, sa Skupštine, gdje je još jednom podcrtano da je zadatak nacionalnih autokluba, osim da štite i promiču interese svojih članova, jedna opća korist koja je usmjerena u tri pravca. Podizanje razine sigurnosti cestovnog prometa, ušteda energije i pronalaženje zamjenskih goriva i treće, zaštita okoliša. U ovom prvom dijelu, ali i u ova druga dva, prostora za sve ima. I za udruge koje imaju tradiciju kao što ima HAK, ali i za sve druge koji imaju želju i volju da se u to uključe. Gospodine Ćelica, vi ste zapravo osnovali udrugu kad ste doživjeli osobnu tragediju. Koliko su obični ljudi uopće osvješteni o ovom problemu dok im se ovako nešto ne dogodi? Pa iskreno rečeno, osobno smatram se prosječnim čovjekom, prosječno informiranim, ali niti izdaleka nisam mogao zamisliti svu težinu koju nosi takav jedan tragični događaj. Nakon što vam pogine dijete, vama je budućnost uništena. Ona više ne postoji. Ukoliko imate drugu djecu, toj djeci ne možete posvetiti više niti onu ljubav, niti onu radost koju ste mogli do tada. Vi izgledate kao da ste živi, ali u sebi u stvari taj život je zamro. On je stao u onom momentu kada se ta tragedija dogodila. Iz tog razloga evo, mi smo i osnovali tu udrugu sa temeljnim ciljevima zaštite ljudskog prava, prava na život, pomoć članovima obitelji i kontinuiranog ispitivanja postojeće prometne politike. U tom pravcu naša je udruga veoma konstruktivna, dali smo niz dobrih prijedloga. Bili smo i učesnici radne skupine za izradu nacionalnog programa 2011. do 2020. o kojima je ovdje bilo govora. Smatramo da je to jedan od najboljih nacionalnih programa koji je do sada sačinjen. Međutim, on je još uvijek samo jedna osnova na koju treba nadograditi operativne planove. U tom pravcu je naša udruga dala konkretne prijedloge. Pa evo, konkretno, nije još uvijek sastavljen i formiran nacionalni savjet ili nacionalna agencija za sigurnost cestovnog prometa. Ono u svim zemljama Europe postoji. Nositelj odgovornosti za stanje u prometu u Hrvatskoj je Ministarstvo unutarnjih poslova, dok u svim zemljama Europe, znači 27 zemalja, je nositelj Ministarstvo prometa. Ulaskom u Europsku uniju i Hrvatska će trebati preći na taj sustav. Također, veća uloga lokalnih zajednica nije predviđena ovim nacionalnim programom na čega smo mi upozoravali. Mi smo predlagali da se po uzoru na skandinavske i evropske zemlje svede na nivou lokalnih zajednica, znači županija, gradova i općina, odgovornost uz obavezu, zakonsku obavezu izrade četvrogodišnjih programa rada. Gospodine Ćelica, evo gospodin Mata želi komentirati samo. Pa ne, komentirao bi ono prije. Naime, da statistika će najbolje pokazati koliki je alkohol problem. Recimo, ako uzmemo prošlu godinu, onda vozači, alkoholizirani vozači, dakle vozači pod utjecajem alkohola, oni su skrivili u tim prometnim nesrećama koje su oni skrivili, poginulo je 112 osoba. Dakle, svaki četvrti poginuli je poginuo zbog vozača pod utjecajem alkohola, odnosno tog problema. A kako je to moguće da uz tako oštre kazne još uvijek pijani vozači sjedaju u auto i zapravo priključuju se prometu? Pa nažalost, to evo, govorili smo tu malo i o pametnoj kulturi. Gospodine Marišiću, kako bi zaustavili? Međutim, kontrole bi trebala biti učinkovitije, pogotovo što je lako saznati gdje se naša mladost u noćima opija i mislim da tu bi nam trebalo biti primjer iskustva Njemačke, Sjedinjenih Američkih Država i mogli bi napraviti puno bolje, ali bližimo se kraju, jednu bitnu temu nismo dotakli. Naime, Hrvatska je nažalost među lošijima po medicinskoj skrbi nakon nesreća. 30% osoba koje su u ovim brojkama poginulih su preživjele nesreću,
ali zbog toga što medicinska pomoć nije došla na vrijeme, oni su umrli. Dakle, to je ono pravilo zlatnog sata koje pokazuje da treba u jedan sat zbrinuti osobu, a kod nas je to često mnogo gore. Njemačka iskustva su da u 15 minuta dolazi helikopter na lice mjesta ili... Mi helikopter nemamo. Nažalost, mi smo među zemljama jednim rijetkima koji nemaju službu hitne helikopterske medicinske skrbi i pogotovo što smo turistička zemlja. To bi bilo neophodno. Što prije riješiti to. Gospodine Bikić, kratko samo. Vezano je i za nacionalni program i za jednu ideju, odnosno nešto što je sadržano u nacionalnom programu. Ove godine bit će naručen jedan helikopter, koliko postoje informacije. Formirana je radna skupina za provođenje nacionalnog programa sigurnosti prometa na cestama. Ovo je sigurno veliki problem. Zapravo problem je još više za turiste kojima je to standard u njihovoj zemlji. To je znači za Nijemce, za Austrijance i sve druge koji dolaze. To je kod njih standard. Gospođa Mikuš, htjeli ste komentirati? Htjela sam reći vezano uz uzimanje alkohola kao uzročnika prometnih nesreća, da uzročnika ima puno, puno više. Alkohol je najjednostavnije otkriti. Međutim, umor, vrlo čest uzrok prometnih nesreća, posebno ako je u kombinaciji sa alkoholom. Zatim, droge. Zatim, stres, povratak s posla nakon stresnog radnog dana. Također, rizično razdoblje za događanje prometnih nesreća prije vikenda. Jel? Zatim, vožnja noću, mobitel, pušenje u automobilu. Dakle, puno tih rizičnih faktora ima o kojima se ne govori. Uglavnom se ističe alkohol, međutim ima i puno drugih. Dakle, trebalo bi ipak i o njima povesti računa. Posebno ako su u kombinaciji, oni mogu biti prilično nezgodni. Gospodine Mataja? Pa evo, mislim, sam podatak da je policija u prošloj godini, 2011. utvrdila preko 760.000 razno raznih prometnih prekršaja, govori da prekršaja ima, ali isto tako da se određene aktivnosti rade, radimo ih kontinuirano, radimo ih tamo na onim mjestima gdje se prometne nesreće događaju i najviše radimo upravo na onim prekršajima koji najčešće dovode do prometnih nesreća. Tako recimo smo imali preko 40.000 vozača utvrđenih prekršaja vozača pod utjecajem alkohola, preko 220.000 vozača koji su... Rekli ste mi da za Martinje je sada puno manje alkoholiziranih. Da, upravo tako. Sad u vrijeme Martinja, nekad u prijašnjih onih Martinja, prije 10 godina imali ste jako veliki broj vozača. Znači da ipak možemo utjecati na vozače, možda je ovom emisijom. Gospodine Ćelice, evo kratko samo poruka za kraj svim neopreznim vozačima. Pa evo, mislim... Treba razmišljati na način da se te prometne nesreće ne događaju uvijek nekom drugom. I svaki vozač treba se zapitati s kojim pravom razmišlja o tome da se to njemu ne može dogoditi. I za svake brojke, nažalost, jedna ovakva tužna priča. Hvala vam puno na sudjelovanju. Vi, poštovani gledatelji, pazite kako vozite. Za kraj imamo i demanti za emisiju emitiranu 17. travnja koju je vodio i uređivao kolega Petar Vlahov. In Media Sres gledajte ponovno u ponedjeljak. Dotad, doviđenja. Dana 17. travnja 2012. godine u emisiji Media Sres, u kojoj gostovao je gospodin Dragan Boljat, iznesen je niz objeda i netočnih informacija o vlasniku hotela Croatia u Dugoj Uvali, tvrtke Industrogradnja grupa DD iz Zagreba. Urednik gospodin Vlahov ustvrdio je kako gospodin Dragan Boljat ima problem s vlasništvom nad hotelom Croatia u Dugoj Uvali, što je posve netočno. Gospodin Dragan Boljat nikada nije bio vlasnik hotela Croatia, koji je neupitno vlasništvo Industrogradnja grupe. Trgovačko društvo FIO i DDO iz Splita, kojem je suvlasnik i prokurist gospodin Boljat, bilo je zastupnik hotela Croatia u Dugoj Uvali sve do 2006. godine, kada Industrogradnja DD otkazala ugovor o zakupu zbog nepridržavanja ugovornih obveza i neplaćanja zakupnine. Unatoč raskidu ugovora, društvo FIO i DDO iz Splita nastavilo je koristiti hotel bez valjane pravne osnove i bez ikakvog plaćanja, zbog čega je u tijeku više sporova između Industrogradnje i tvrtke FIO i DDO iz Splita, a žalosna je činjenica da niti jedan bitan spor već godinama nije riješen. Sudovi u Puli su u zadnjih 6 godina riješili nekoliko privremenih mjera i bavili se samo pitanjem posjeda. Posljedica svega je katastrofalno stanje u kojem se hotel Croatia nalazi, u kojem su neki sadržaji prema najnovijim nalazima vještaka zbog neodržavanja opasni po život, a za dio objekta koji se koriste za smještaj i zabavu turista tehnički pregled nikada nije ni obavljen.
Tvrdnje gospodina Boljata o 1000 gostiju koji su navodno hotel trebali posjetiti početkom svibnja jednostavno nije istinita. Kapacitet hotela je više struko manje, a hotel nije spreman za prijem gostiju. Velik dio soba u hotelu neupotrebljiv je zbog vlage i neodržavanja.